moru, već po čitavoj Hrvatskoj i zato pozdravljamo projekt Moja HR koji je nastao i evo ovo je već druga, treća sezona, suradnja Večernjeg lista, Ministarstva turizma i sporta i naravno partner u cijeloj priči Hrvatska radiotelevizija. Ideja je da mladi ljudi u videu koji traje 1 minutu predstave svoju županiju na najbolji mogući način. Evo kako smo predstavili Zagrebačku županiju. Ovo su Jane, vokalni ansambl iz Velike Gorice s dugogodišnjom tradicijom koji okuplja žene i djevojke iz čitavog Turopolja. Ove godine pripala im je čast da predstave svoj kraj, Zagrebačku županiju u projektu Moja HR. Zagrebačka županija bogata je tradicijom, kulturnom baštinom, ali i iskustvom. Danas idemo sa mladošću, ljepotom i sa ženskom energijom. Jane će predstaviti jednu cjelokupnu priču Zagrebačke županije kroz ne samo krajolik, nego i kroz pjesmu, ali naravno i ljubav koja se pruža prema tradiciji koje one rade kroz dugi niz godina. Mi pokazujemo izvrsnost. Mi smo mala butik destinacija koja se želi pokazati kao kvalitetna, visoko vrijedna, a naravno i bogata vrijednih ljudi koji rade u tom području. U jednominutnom videu kroz pjesmu, kroz prekrasne kadrove prirode i turopoljskih drvenih ljepotica, kao što je i Kurija Modić-Bedeković, Jane će prikazati bajku svojega kraja i pokazati kako je lijepo živjeti u Zagrebačkoj županiji. Turopolje obiluje tim drvenim spomenicima kulture, imamo jako puno drvenih kapelica, malih hiža, čardaka, a ovo je jedna jedina kurija plemička koja je jako dobro čuvana i u stvari izvana i iznutra sve ovo što vidite je original i tako da je to nešto što smatramo da bi bilo vrijedno pokazati i šire. Orijentirane na tradicijsku glazbu, vole izazove pa se često igraju i s drugim žanrovima poput džeza, popa, roka. Pjevaju i crkvene pjesme, ali tradicija i folklor njihova kraja im je najvažniji. Imamo i još poneko iznenađenje, ali glazbu za ovu prigodu je napravio kao i većinu naših pjesama je aranžirao Ivica Potočnik, sve to lijepo je smiksao Daniel Skrbin, a montira i radi video uradak Zdenko Bašić s kojim često surađujemo na projektima baš vezano i za Zagrebačku županiju. Jane se ističu stiliziranim kostimima ukrašenim etno elementima. Entuzijastično njeguju ljubav prema hrvatskoj kulturnoj baštini, te od zaborava žele sačuvati tradicionalne folklorne običaje. Ovo je njihova priča, priča o identitetu Zagrebačke županije.